Nakon mise u crkvi Svetog Nikole u Jastrebarskom u šumi Gović obilježena je 4. godišnjica postavljanja križa žrtvama komunističkog režima. Molitvu i blagoslov predvodio je pater Mujić. Dobro je da smo ovdje došli da mislimo na svoje drage pokojnike. Mnogi na koje danas ovdje mislimo i kojima danas zahvaljujemo bili su nam vrlo blizu. Poznamo njihove čežnje, vlastoti ljubavi, želje, njihove radosti i oduševljenja, ubijeni u mladosti svojoj. Među okupljenima u Goviću je bio i Goran Jurišić iz Hrvatskog centra za istraživanje zločina komunizma. Cilj ove nevladine organizacije, osnovane prije 4 godine, je skrenuti pozornost na ove zločine i podići svijest naših građana. Na današnji dan, onda recimo na 15. svibnja ili uoči tog datuma kad je blagojevska komemoracija, to bi bila znači 2-3 dana u godini kad se netko sjeti ili kad se i država toga sjeti, a u principu to ostaje na samim ljudima kao što su tu recimo ta građanska inicijativa sa ljudima koji tu žive iz Jaska, oni su to sami pokrenuli. Znači to nije niti država pokrenula ovu komemoraciju, niti lokalna vlast, niti bilo koja politička stranka, ne. Iako su u Goviću vijence položili predstavnici političkih stranaka, jedan od glavnih pokretača cijele priče, Mate Ivančić, ističe kako je to jedino što su jaskanski političari učinili za Gović. Prije 12-13 godina bilo je čak u gradskom poglavarstvu donosena odluka da se istraže ovaj zločin u Goviću, da se ekshumiraju kosti tih poginulih, da se prenesu na gradsko groblje u Jastrebarskom. No međutim, od toga svega ništa. Doneseno je sve, to je sve prihvaćeno od gradskog poglavarstva, no međutim ništa se nije desilo i tako već 10 godina i kao što su mi odlučili to pokrenuti i obilježiti. Dok se u susjednoj nam Sloveniji istražuje oko 700 masovnih grobnica, u Hrvatskoj se istražuje tek njih nekoliko, pa je pitanje koliko još neotkrivenih Govića postoji. U šumi Gović živote je izgubilo oko 180 ljudi.